10. dio video lekcija Upoznajmo Nuđ. Ja sam Marijan i student sam na odsjeku za informacijske i komunikacijske znanosti na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, gdje Nuđ koristimo za obradu prirodnog jezika u sklopu kolegija, modeliranje jezika upravljeno gramatikama. Sad ću vam pokazati kako uvesti i obraditi vanjske tekstualne datoteke. Primjerice, tekst uređen u Notepadu ili MS Wordu, mrežne stranice preuzete s interneta i sl. Potom ću vam pokazati kako kreirati korpus pomoću Nuđa. Kako biste uveli tekstualnu datoteku, odaberite File, Open Text, a potom na dnu prozora odaberite opciju Files of Type, Import Text. Prilikom uvoza tekstualne datoteke treba postaviti 3 parametra: jezik teksta, format tekstualne datoteke, tekstualne graničnike. Parametar Select Language služi za postavljanje trenutnog jezika ili, bolje rečeno, upućuje na set lingvističkih podataka koji će biti primijenjeni na tekst prilikom izvođenja naredbe Linguistic Analysis. Nuđ razumije sve varijante enkodiranja, uključujući DOS, ISO, Windows, Mac i Unicode, kao i specifične formate datoteka poput Arabic ASMO, Japanese EUC, Korean EUC i druge. Zadani format za uvoz tekstova je ASCII ili Byte Marked Unicode. Ako želite uvesti tekstualni dokument koji je kreiran u nekoj Windows aplikaciji poput Notepada, odaberite format datoteke Other Raw Text Formats. U ovom slučaju Nuđ će odabrati format koji je zadan od strane vašeg operacijskog sustava. Kad Nuđ parsira tekst, on procesuira jedinice teksta jednu po jednu. Posljedica toga je da Nuđ ne može locirati uzorak koji se proteže na 2 ili više tekstualnih jedinica. Zato je važno reći Nuđu što su jedinice teksta, jer taj podatak određuje što točno Nuđ u tekstu može pronaći. Ako netko radi na analizi diskursa ili pokušava riješiti anaforu, jedinice teksta bi trebale biti što je moguće veće. S druge strane, ako netko proučava vokabular korpusa ili pojavljivanje riječi u korpusu, onda bi jedinice teksta trebale biti što je moguće manje. Zato je iznimno važno pravilno definirati graničnike jedinica teksta. Ako odaberete opciju No Delimiter, cijeli tekst će postati jedna velika jedinica teksta. Ova je opcija posebno korisna kod malih tekstova, gdje je informacija koja treba biti izdvojena smještena posvuda u tekstu. Primjerice, semantička analiza neke vrste tehničkih vijesti, poput vremenske prognoze, medicinskih ili financijskih izvještaja. Ako odaberete opciju Text Units are Lines, Paragraphs, Nuđ obrađuje znak za novi red, New Line, ili niz od 2 znaka, New Line, Carriage Return, kao graničnike jedinice teksta. Opcija Perl regularni izrazi dopušta korisniku da sam definira graničnike jedinice teksta. Posljednja opcija dopušta korisniku procesuiranje strukturiranih XML dokumenata. Više o ovoj opciji ću vam reći u videu broj 12. Ostatak videa posvetit ću korpusima u Nuđu. Korpus je skup tekstualnih datoteka koje imaju zajedničke karakteristike, to jest jezik, format i strukturu, a koje Nuđ može procesuirati kao cjelinu. Nuđ koristi vlastiti format kako bi procesuirao korpus. Format.notes je format korpusa koji pohranjuje tekstove, ali i druge informacije poput lingvističkih oznaka svakog pojedinačnog teksta. Kako biste otvorili korpus u Nuđu, kliknite File, Open,
korpus, odaberite datoteku s notes ekstenzijom. Na primjer, portraitofalady.notes i spremni ste za lingvističku analizu korpusa kao da je to samo jedna tekstualna datoteka. Da biste izradili novi korpus, odaberite File, New Corpus. Nazovite ga primjerice corpusexample.notes. Nuć potom kreira praznu notes datoteku u koju možete unijeti niz tekstualnih datoteka. Kada kreirate novi korpus, moraju biti zadovoljena ista 3 parametra kao i kod uvoza tekstova. Jezik korpusa, format i graničnici. Za naš primjer, odaberite engleski za jezik, ASCII za format i opciju Text Units are Lines Paragraphs za graničnike. Potom kliknite gumb OK. U novom prozoru koristite gumb Add u donjem desnom kutu kako biste dodali datoteke od kojih želite napraviti korpus. Ne zaboravite da to moraju biti datoteke istog formata, na istom jeziku i iste strukture. Sve funkcionalnosti nuđa koje se mogu izvoditi na tekstu mogu se izvoditi i na razini jednog korpusa. U tom slučaju moguće je izračunati statističke mjere na razinama znaka, tokena, dijagrama, oznaka i razinama nepoznatih riječi. Moguće je provesti lingvističku analizu, korpus, linguistic analysis, kao izraditi konkordancije na razini korpusa. Primijetite da konkordancije izrađene na temelju korpusa imaju stupac više koji prikazuje naziv teksta iz kojeg je svako pojavljivanje izlučeno. Štoviše, statističko izvješće, concordance, statistical analysis, sada izračunava standardnu devijaciju broja pojavljivanja za svaku tekstualnu datoteku. Pokušajte!